Gospodin Saračević kao olimpijski pobjednik nam kaže kakav je osjećaj biti u gradu kao što je Dubrovnik. Trener ste postali ovdje, veliko natjecanje kao što je Europski judo kup. Ja imam tu privilegiju da radim u Dubrovniku. Ja imam tu privilegiju da radim u Dubrovniku, jednom od najljepših gradova na svijetu. Svi ljudi na svijetu plaćaju da dođu u Dubrovnik, a ja imam tu sreću da sam došao tu da radim. Ja dolazim iz jednog sporta koji je nekakva kombinacija svih ovih sportova borbenih, pa samim tim i džuda. A dobro znam, samo igram s loptom. A dobro znam, bio sam 7 godina profesionalac u Francuskoj i znam šta je tamo džudo i to je tamo vjerovatno jedan od 2-3 najpopularnijih sporta. Sve vas pozdravljam i želim vam ugodan boravak u Dubrovniku. Hvala lijepa. Gospodin Stjepović, čuli smo lijepe brojke, čuli smo lijepe vijesti, lijepo nam je i vrijeme. Jel možete reći evo par riječi u ime organizacije i domaćina? Kao prvo, hvala lijepo svima koji su nas prepoznali kao domaćine i ove godine došli u većem broju, zapravo duplo više nego prošle godine. Mi ćemo se potruditi da budemo toliko dobri domaćini kao i prošle godine i još više od toga. I sretni smo da je Europski judo klub ponovo u Dubrovniku i ugodno se osjećajte i neka pobjedi najbolji. Hvala lijepa. Evo da ćemo prednost dami, Dena. Vidjeli smo ždrijeb, jel ima možda početnih razmišljanja? Slijedi nam nakon Dubrovnika Europsko prvenstvo u Rusiji, malo o tvojim razmišljanjima. Pa evo, mislim da nema razloga opterećivati se ždrijebom. Treba se potući na to što se može i onda će borba pokazati. A naravno, veselim se Europskom prvenstvu u Rusiji. Nastupamo kao jedan dobar tim i nadam se da ćemo pokazati da vrijedimo. Nama je Zlatko Kumrić, nažalost, ozljeda ga je zaustavila da ga tu ne gledamo kao natjecatelja. Zlatko, kakva je situacija? Ti također ideš u Rusiju. Evo, par riječi. Ništa, rame sam ozljedio tamo u Tbilisiju. Već 5 dana pauze, prognoze se da će biti dobar za Europsko, sve ćemo biti. Idem tamo, muških nema dovoljno za ekipno, ja sam sam. Tako da ću ja gledati i ženski u živu. Thank you all. And now we will like you to remind you about the Judo Festival that will take place in